Старый мрак и свежий зрак. Усмирай сумурно сивог сутона, опаса нас новима стресних слутни, сред сунчана задних даха, стисла се у смислу сама, родна, žena nije običnika. Zrelost svoju kosu sjedu nudi svijetu. Čeka, dok on u panini vezuje vrele vjetrove s kliskim stazama slabih nauma, s lijepo sočnih, slatkih nada. Šibaše štitonoše učtivosti, jasna zlovolja nebesnika. Zrcali zadnji izopćen sjaj zrele zemlje. Stidom sita spomena ostavljena u jednu jedinu čednu jednost. Dolazeće nije krilo svoje mračno lice. Biralo je i rađalo dar u bestrajnim prazninama sakačeni, ali nerazvojni biti uznađenu riječ. To je najveći strah s kojim izmiren ne možeš biti u nebivanju. Tu ne pomaže radost dječjim smijanju. Koliko bi postojanja samo moglo da podnese nepostojanja, tko zna već kojeg, što ga glođe gusti gnjev, kojim gniže stari mrak kao rak, pomiče se unazad i grabi sve. Jedno u drugo prelazi, dok prkosna udivljeno, jutre buđenja, varljive zakletve, nude vječnosti svoje nježnosti, prikupljene sve. Sve, sve su dali bolu nastanka, sve što je bila silna snaga, pokrov zaborala u svijesti imena. Kad ne budu više mogli ni misliti, ni sniti znanja, ni kušati nade svojom, ni luti čas, ni znoj spominjanih riječi, vjetru će okrenuti lica i nehaju svježa zraka. Izmorio ih stari mrak, kapajući s vrha roga jednorogova, po nacrtima tihih zvijezda geta rađao se svaki znak. Novi dan bez časti izgubljene, bez slobode ogoljene, gleda